Pozdravljam vas, dragi sedmaši. Drago mi je što ćemo se danas družiti učeći. Nadam se da će biti poticajno i korisno. Jeste li se ovih dana i vi zapitali koji će biti odgovor na pitanje što ste radili u vrijeme korone? Puno učili i radili na svome uspjehu u sedmom razredu? Rado bili u izolaciji jer tako olakšavate odraslima borbu. Borbu sa sretnim završetkom. Danas ću vam pokazati i ukazati na to kako svi pišemo svoje vlastite živote. Učinimo te zapise najboljima. To možemo. Tema je biografija i autobiografija. Ja sam Marija Roško, učimo zajedno. Nadam se da ste pripremili sve što je potrebno za rad. Udobno se smjestite, otvorite bilježnicu i napišite naslov. Tijekom praćenja zapišite sve što vam se učini važno za upamtiti. A sada krenimo s radom. Što ćete danas naučiti? Prepoznati, imenovati te razlikovati biografiju i autobiografiju. Izvoditi zaključke i definicije pojmova biografije i autobiografije na temelju primjera. Planirati i stvarati vlastite pisane sadržaje na zadanu temu. Tko se krije iza ove osobe? 5 puta izabran za hrvatskoga nogometaša godine, dok je nogometnog Oskara dobio 4 puta. Dobitnik je srebrne lopte. Novinari su ga izabrali drugim najboljim igračem tog natjecanja. FIFA ga je 2016. uvrstila u momčad godine. 2018. na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji s hrvatskom nogometnom reprezentacijom osvojio je srebro, što je najveći dotadašnji uspjeh hrvatskog nogometa. Proglašen je najboljim igračem svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji, za što je dobio zlatnu loptu. Naravno, većina je pogodila. To je Luka Modrić. A podaci su bili iz njegove biografije. Njegova biografija je zabilježena iz pera mnogih, a ovdje imate poveznicu na biografiju zabilježenu i kamerom. Životna priča od izbjeglice do osvajača zlatne lopte. Pogledajte video na poveznici te obratite pozornost tko govori te popratite točnost podataka iz njegovog života. Sigurna sam da ste odmah pogodili da je riječ o Luki Modriću. I da, oni koji nisu pogodili, podijelit ću nešto s vama. Ni ja ne bih pogodila. Ja sam isto nenogometni tip. I to s ponosom uvijek govorim. Iako podržavam i na ovaj način pohvaljujem sve uspjehe i rad osoba koje su pozitivan uzor mnogima od vas. A to si ti, Luka. Pa Luka, tvoja dobrota, uspjeh malo, kako su rekli, kržljavog i slabašnog dječaka, zaslužuje biti spomenuta i na satu hrvatskoga jezika. I moram priznati, izaberem sadržaje kojima ću ući u vaša srca, dragi učenici. I onda, kada otvorite srce i glavice, lakše pamte. Nadam se da ste uočili sljedeće. Bilješke iz njegovog života su istinite. Objektivan stil te treću osobu. Vjerujem da mnogi od vas već znaju. I sam Luka je napisao svoj životopis, autobiografiju koja se zove Moja igra. Ovdje sam se htjela malo našaliti s vama pa vas upitati. Tko je autor autobiografije Luke Modrića, Moja igra? Nadam se da ste se s grohotom nasmijali i prokomentirali koje je prelagano pitanje. Uf, nemojte biti prestrogi prema moje zafrkanciji, jer ne postoje glupa pitanja. Dobro, malo pojašnjenje. Kada autor napiše sam svoj životopis ili biografiju, tada to nazivamo autobiografijom. Lukinu autobiografiju je mogao napisati samo Luka. Dobro, dobro, znam da ste znali. Pogledajte citat.
u kojemu se on obraća čitatelju. Namjerno sam odabrala taj, jer iz njega možete zaključiti da je pisao u prvoj osobi, ali i predivna je poruka za sve vas koji odrastate. Njegov moto uspjeha. Poslušajte. Kad ti kažu nisi dobar, ti odšuti, primi, razradi i vrati se na teren odlučni i snažni da dokažeš kako nisu bili u pravu. Ali ne zbog njih, nego zbog sebe i igre same. Možete puno toga naučiti. Idemo uočiti obilježja autobiografije. Prva osoba te subjektivan stav prema životu. Citat, kad ti kažu nisi dobar, ti odšuti, primi, razradi i vrati se na teren. Životopis ili biografija. Vrsta je teksta koji se odnosi na opis života neke osobe. Postoje različite vrste biografskih tekstova, ovisno o stilu i namjeni. Pogledajte zapis o životu Hrvoja Hitreca. Napisao je Smogovce djelo za cjelovito čitanje u 7. razredu, to jest lektiru za sedmaše. Hitrec Hrvoje, pripovjedač, publicist i dramski pisac. Zagreb, 14.7.1943. U Zagrebu je završio gimnaziju 1961. te studij njemačkog jezika i komparativne književnosti na Filozofskom fakultetu 1967. Od 1966. do 1985. godine zaposlen u novinskoj izdavačkoj kući Vjesnik kao korektor, lektor, redaktor i novinar u Sportskim novostima. I tako dalje. Primjećujete li obilježja biografije? O kojoj osobi je napisana biografija? Treća osoba? Kojim stilom? Objektivnim. Pokušajte usustaviti danas naučene pojmove. Važno je razlikovati objektivnu biografiju i subjektivnu, koja može biti i romansirana. U objektivnoj biografiji rečenice su precizne i jasne. Ne koriste se stilska izražajna sredstva ili emocionalni stavovi. Znanstveni stil. Takvi životopisi nalaze se u stručnim knjigama. Subjektivna. Ističu se piščevi emocionalni stavovi prema osobi o kojoj piše. Koriste se stilska izražena sredstva. Ističe se dio života koji pisac smatra bitnim ili zanimljivim. Književno-umjetnički stil, takozvani biografski romani. Primijenite naučeno tako što ćete prepoznati i razlikovati biografiju, autobiografiju, subjektivnu biografiju te subjektivnu autobiografiju. Upišite odgovore u retke drugog i trećeg stupca. Ako ne uspijete prepoznati sve na prvu, prijeđite na sljedeći slajd. Kada sve završite, vratit ćete se na nepopunjeni redak. Sretno! Uvijek možete ponovno pogledati video te pokušati ponovno. Primjena naučenog. Uradak. Prepoznavanje i razlikovanje prema obilježjima. Ovdje imate zapisano kako glase točni odgovori. Stigli smo i do radne igrifikacije, kojom ćete vrednovati za učenje. Poigrat ćete se QR kodovima te proširiti svoje znanje o biografiji i autobiografiji. Riječ je o naša dva velikana, to jest
velikanki Ivani Brlić-Mažuranić te o velikanu Dragutinu Tadijaninoviću. Oboje imaju svoju autobiografiju. Ne trebam pitati ponovno tko su autori, naravno. Više ne. I puno je proučavatelja njihovih života pisalo njihove biografije. Ovdje imate skriveno iza kodova autobiografiju te biografiju. Prepoznajte čija je biografija, a čija autobiografija. Ovdje zaključana kodovima. Kada to razotkrijete, možete potražiti i ono drugo od svakog od njih. Ništa vam sada neću otkriti. Točne odgovore sigurno već znate. I sada, kako bih vas opet malo pridobila, idemo u vašu svakidašnicu. I sada neka ovi koji ne znaju za Luku, a možda znaju za blogere ili youtubere, dođu na svoje. Mnogi od vas žive trenutačno jako puno sati u virtualnom svijetu. I sada ću ovo vrijeme malo posvetiti i njima. I sada neka šute svi oni koji su voljeli Luku Modriću, pa i ovi moji koji vole Ivanu ili Dragutina, jer sad su došli ljubitelji blogova, youtubera na svoje. Malo ćemo i njih razveseliti, naše aktiviste u virtuali. Dobro, a svi drugi priključite se, kao i do sada, što smo svi podržavali naše različitosti. Netko voli nogomet, netko književnost, a netko virtualni svijet. Naprimjer, samo Petru, Gerbusa ili nekog drugog osobenjaka. U posljednje vrijeme je jako moderno i kod njih izdavanje autobiografija, i to romansiranih i subjektivnih. Slobodno istražite i takve primjere. Autobiografija. Ali uvijek se ipak vratite našim velikanima, molim vas. Stigli smo i do domaće zadaće. Po učenikovom izboru, izbor A ili B, napišite subjektivnu biografiju osobe koja vam je uzor s naslovom kojim ćete odati ključni razlog odabira vašeg uzora. Ili B opcija, napišite subjektivnu autobiografiju tako što ćete zamisliti da imate 40 godina. Ovo je zadaća sa zahtjevnim zadatkom. Ovaj je slajd napisan preporučenim fontom za vas, djeco, koje imate poteškoće s čitanjem i potrebna je prilagodba sadržaja metoda. Ovdje su zadaci. Zadaća sa smanjenim zadacima. Učenik bira po vlastitom izboru, prvi ili drugi. Napišite autobiografiju, vlastiti životopis. Započnite rečenicom ja sam rođen ili ja sam rođena. Drugi zadatak koji možete odabrati umjesto ovoga, nacrtajte vremensku crtu na kojoj ćete obilježiti najvažnije događaje svoga života. Veselim se vašim uracima. Evo, došli smo i do završnice. Ovdje imate izlaznu karticu na kojoj imate poveznicu. Molim pošaljite mi odgovor ovdje preko ove poveznice. Kako vam se svidio moj pristup i ovaj način poučavanja? Bitno je vidjeti cijelu sliku. I vi i ja. Koliko smo danas naučili. Tada je lakše krenuti dalje. A ponekada je dobro proći još jednom sve što smo učili, polako i svojim tempom na video. Dakle, samo naprijed. Uživajte u nagradama za sav vaš trud.
Pozdravljam vas i zahvaljujem na zajedničkom učenju. Uživajte u svome životu i upamtite, svi naši životi pišu biografije. A poneki od vas će i sami uzeti olovku u ruku i napisati svoju autobiografiju. Želim vam bogatu biografiju, popločenu srećom i vedrinom. Lijepi pozdrav do sljedećeg sata hrvatskoga jezika.